je bolje kad neće stati. Mora. Neće, Bogu. 300 godina već nije stao. Kad te vidi takvu, sigurno neće stati. Mogu ti što pomoći, junač? Hotel? Telefon? Taksi? Baš je došao, gdje ćeš sve to naći? Nijesi ti pogriješio put? Siroma, ne zna ni gdje je krenuo. Ej, ovaj je moj. My name is Michael. Vidi, vidi. Amerikanac. Vodi ga kod oca Lavre.